Ljubav je kada zabiješ gol, a ja se grlim sa neznancima, što se zovu porodica. Bordo porodica. Vukićević, Usemić, jedan. A porodica je važna. Porodica je temelj, a naša raste iz dana u dan. Još uvijek si onaj isti fudbalski romantik što o svojoj vjernoj publici piše drame i sretne i tužne. Još uvijek nas sve veže ista ljubav, ona što mjere nema. I ima nas mnogo, mnogo onih kojima srce zaigra kada mislimo na tebe. Sarajevo. To je više od fudbala.